Volontiranje je dar koji, kako kažu sami volonteri, nema cijenu. Posjetili smo volontere koji već 20. godinu pomažu u specijalnoj bolnici u Gornjoj Bistri. Priredili su i veličanstveni koncert za male pacijente, a ovo su njihove priče. Kao što znate, mi smo jedina takva bolnica u Republici Hrvatskoj. Imamo trenutačno 107 djece sa najtežim bolestima. Djeca su tu kod nas, primamo ih od starosti od 3 mjeseca i naravno da imamo djecu koja su već i prešla tu životnu dobu do 18 godina. Međutim, radi se o takvim bolestima da jednostavno nemamo nikakvu drugu mogućnost smjestiti u neku drugu ustanovu socijalnog tipa ili neku drugu zdravstvenu ustanovu za odrasle. Tako da nastojimo da su s nama i kad dajemo najbolju moguću njegu njima, a ako negdje nađemo bolju ustanovu, onda ih jednostavno otpustimo i primamo novu djecu. Bolnica Bistra je od 1969. godine bolnica, međutim mijenjala je svoj karakter. Prvo je bila bolnica na neki način za djecu sa tuberkulozom, više je bio jedan stacionarni tip bolnice, imala je tu i školu i na kraju počela se razvijati u bolnicu da brine o najteže bolesnoj djeci. Imamo intenzivnu njegu u novije vrijeme, imamo 13 djece na trajnoj mehaničkoj ventilaciji i primamo sve mlađu i mlađu djecu u našu bolnicu, tako da na taj način rasterećujemo akutne bolnice u Republici Hrvatskoj, jer su ta djeca inače ležala na akutnim intenzivnim odjelima u našim velikim kliničkim bolničkim centrima. Evo, meni je neobično drago da ste danas ovdje s nama zbog toga što imamo ponovo nakon 2 godine pauze, imamo naš ljetni kamp naših volontera Il Giardino delle Rose Blu, talijanske volonterske udruge koja je vjerna nama evo 2002. godine, znači 20 godina su s nama. Talijani inače redovito volontiraju u našoj bolnici, oni volontiraju na tjednom periodu, dakle mijenjaju se svaku nedjelju, to je trajni kamp koji rade u našoj bolnici i borave s našom djecom i pružaju ono što im najviše treba, a to je ljubav. Mi se staramo za ovaj dio zdravstvene skrbi, a oni im daju ono što nemaju kod svojih kuća, dakle sa roditeljima, nemaju svoju roditeljsku ljubav i na taj način nam volonteri strašno puno pomažu. Ljetni kampovi su inače bili veliki, ove godine manji ljetni kamp, negdje oko 70 volontera, što 50 talijanskih, što hrvatskih volontera, zbog toga što evo još uvijek su mjere korone, još smo uvijek malo oprezni zbog toga da ne bi ponovo nam došao virus u bolnicu, nastojimo zaštititi našu dječicu i zbog toga je kamp manji. Inače su kampovi bili prije 250 talijanskih volontera, 200, smješteni su u krugu naše bolnice, u šatorima, to je jedna prekrasna manifestacija koja traje otprilike 10 dana. Dakle, naši volonteri Talijani svoj godišnji odmor koriste na taj način da pomažu našoj djeci. Mogli ste vidjeti u vrtu da su bazeni, redovito izvode djecu van i najsretniji smo kad su oni tu s nama, pogotovo kad je veći broj volontera, onda mogu puno djece izvesti van. Jedne godine smo imali kad su volonteri bili, da tako kažem, prije ove korone, izvukli smo negdje otprilike gotovo 90 djece, što na krevetima, što u stolicama i mogli su biti vani s našim volonterima. Neobično smo ponosni na volontiranje u Republici Hrvatskoj, pogotovo u našoj bolnici, jer mislim da smo bolnica koja je preteča i koja je jednostavno napravila najveći broj volonterskih sati u Republici Hrvatskoj. Hvala naravno našoj općini, našoj županiji, našem osnivaču koji nas redovito podupiru u svim našim aktivnostima i moram napomenuti da smo kao bolnica pozitivno poslujemo u našem radu, što naravno od osiguravajućeg zavoda, Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje koji nam daje novac za naš rad, ali moram napomenuti da su tu opet volonteri i donatori i bez donatora ne bi mogli pozitivno poslovati u našoj bolnici. Evo, hvala svima što su došli na ovaj kamp, hvala vama koji izvještavate redovito sa naših kampova i nadam se da sljedeće godine neće biti ovakav pritisak zbog korone i da ćemo moći biti puno većem broju. Evo, izuzetno mi je drago što danas mogu pozdraviti brojne volontere koji su evo od 1. do 10. kolovoza ovdje u našoj specijalnoj bolnici u Bistri. Ovo je 20. ljetni kamp po redu i zaista evo od srca u ime Zagrebačke županije im zahvaljujem što su dali svoje slobodno vrijeme kako bi uljepšali svakodnevnicu prije svega našim malim pacijentima, našoj djeci koja su ovdje smještena, ali i osoblju koje ovdje
vrijedno dugi niz godina radi. Evo, ja mogu samo istaknuti da smo uz svetu misu i uz jednu prekrasnu predstavu obilježili ovaj 20. ljetni kamp i evo radujemo se i 21. i zahvaljujemo apsolutno svim volonterima koji su ovih 20 godina dolazili u Zagrebačku županiju i ovdje u specijalnu bolnicu Bistru kako bi svoje vrijeme dali i bili sa onima kojima je pomoć potrebna i posebno razveselili djecu koje ovdje borave. Čuli ste da je ovo 20 godina našega kampa i ovo su ljudi kojima je teško reći nešto, a da ne bude premalo. Znači, ljudi koji 20 godina dolaze u Bistru, koji troše svoje slobodno vrijeme, svoje godišnje odmore, na kraju i svoja sredstva, da bi ovoj djeci bolesnoj olakšali njihov svakodnevni život. Drago mi je da se to događa na području općine Bistra. Općina Bistra je uvijek podržavala i podržavat će i u buduće volontere u ovom ljetnom kampu i nadam se da ćemo i sljedećih godina u većem obimu imati ljetni kamp. Don Ermanno D'Onofrio, presidente della Fondazione Internazionale. Ja sam Ermanno D'Onofrio, predsjednik sam zaklade Vrt plavih ruža i koja ovdje dolazi već 20 godina. Jako smo sretni što nakon godina prekida radi COVID-a nismo mogli doći. A posebno se veselimo ove godine što eto donijeli smo jednu novu predstavu jer želimo evo ovu kuću, djecu i sve razveseliti malo. Ja sam susreo bolnicu prvi put u prosincu 1998. Mi se zovemo Vrt plavih ruža zato što su djeca posebne ruže, plave ruže koje trebaju posebnu njegu da bi rasle. Što mislim o djeci? Mislim da su djeca prekrasna, djelatnici isto tako jer svaki dan provode i brinu se o toj djeci, a mi zajedno evo, nastojimo pomoći, ali mi im pomažemo, ali oni puno pomažu i nama. Kad jedan put probate volontirati, evo kad mi pružamo prilike mladim ljudima prvi put da probaju to, oni se toliko time obogate i vide da je to, pokloniti svoje vrijeme iznad svega drugome nešto što te obogaćuje. I jedan put kad to osoba proba, uvijek se vraća, kao što je i primjer ovdje. Uvijek imamo neke nove projekte. Evo sada imamo novi projekt ove predstave, glazbene predstave koja pruža radost pogotovo nakon vremena pandemije. I mi ćemo sa tom predstavom ići po cijeloj Italiji da malo upoznaju naš rad i da se pridruže nama. A evo koristim priliku, 13. prosinca imati ćemo i takvu istu predstavu u dvorani Lisinski u Zagrebu. Eto, pozivamo sve ljude da dođu. Ecco, viviamo un momento di gioia insieme come questa sera vivremo. Evo, mi smo Ivan i Iva i ovo je naša mala ruža. Mi smo ovdje ja sam već godinama dolazila volontirati, Ivan je došao prije 4 godine prvi put i mi smo se zapravo upoznali u kampu i poslije smo osnovali svoju obitelj. Tako je, oženili smo se, osnovali obitelj i evo danas, zapravo na ovaj današnji dan smo se mi prije 4 godine upoznali i na neki način smo evo to htjeli svetom misom i ovom predstavom obilježiti zajedno s našim prijateljima, volonterima iz Italije i sa cijelim osobljem bolnice koje nas uvijek radosno ovdje dočekuju. Ja sam po zanimanju liječnik, ali kad sam počela volontirati ovdje nisam bila. Bila sam tek na prvoj godini medicine. Zapravo sam tražila neko mjesto gdje bi mogla volontirati i nekako je Bistra pronašla mene preko jednog prijatelja iz moje župe. I nekako sam uvijek razmišljala, možda se na faksu nisam dovoljno posvetila, ne znam, znanstvenom radu i sličnim stvarima, ali nekako mi je to bilo baš vrijeme kada sam najviše sebe mogla darovati na jednom ovakvom mjestu. Ja sam prometne struke i završio sam ovdje, neću reći sasvim slučajno, ali isto preko jednog prijatelja iz crkve. Zapravo sam htio svoj godišnji odmor iskoristiti na jedan malo drugačiji način, ne svake godine ići na more i sve ono kako to već ide redovno po nekakvom dosadnom obrascu i zapravo je ovo bila prilika da se na neki način darujem svoje vrijeme onima koji su u potrebi, a di ćeš ljepše nek to dati djeci koja ti na neki način to ne mogu uzvratiti. To jest, ja sam mislio da mi ne mogu uzvratiti, na kraju evo uzvratili su mi to na jedan najljepši mogući način i to je to.
Zapravo kreneš ovdje volontirati misleći da ti nešto možda daješ ili činiš za društvo, ali nekako kako sve više vrijeme ovdje odmiče, više se ne osjećaš kao da volontiraš, nego stvarno dolaziš ovdje svojim prijateljima. I sad recimo i dok je bila korona, dok nismo dugo vidjeli djecu, osoblje bolnice, baš kako smo se vratili, osjetilo se to jedno ono vraćanje doma, vraćanje svojima. Eto. I da, i zapravo bi na neki način ovo volontiranje i cijeli, ajmo reći, taj duh htjeli prenesti na, evo, naše buduće generacije, na neki način da ih naučimo što je to zapravo u životu važno i za kakvim stvarima da čeznu u životu. I tako smo zapravo, evo, našu Ružu odlučili početi već sad dovoditi na volontiranje ovdje, kako bi to ona zapravo rasla s tim kao nečim normalnim i nečim što je potpuno prirodno i dio nje. Danas se nalazimo u dvorani Sutinska Vrela na finalima International Dance Opena, koje se održava svake godine u petom mjesecu u Zagrebu. Inače, International Dance Open je federacija koja ima svoje predstavnike u 38 država. Svaka država radi kvalifikacije tokom cijele godine i onda na finalima se nalazimo u Zagrebu. Ove godine smo poslije korone, nakon dvije godine, okupili stvarno veliki broj plesača u 4 dana, preko 7.500 plesača, preko 2000 izlazaka, preko 36 država, tako da smo jako sretni i zadovoljni sa ovolikim odazivom, sa ovolikim brojem. Zahvaljujemo se svima, naravno, što su došli ovolikom broju, pogotovo poslije ove korone, poslije svega. Pa evo, ovo je klub Arka, plesni klub. Djelujemo na tri lokacije, Marija Bistrica, Rukvica i Sveti Ivan Zelina. Bavimo se show dance-om, ritmikom, osnovama baleta, akrobatike i slično. Ja sam voditeljica kluba, Vesna Bukal, također trenerica Lucija je ovdje negdje u pozadini. Evo nas na međunarodnom natjecanju International Dance Open u Podsusedu. Redovito se natječemo, djeca postižu dobre uspjehe. Evo, obzirom na ovu situaciju, korona i to, nismo baš ovoga uspjeli se svi nalaziti na treninzima, pa malo to sve onako nije 100% sigurno, ali djeca se trude i mi dajemo svoj maksimum, tako da evo, nadamo se dobrim rezultatima i na ovom natjecanju. Imamo i profesionalce i amatere, tako da jako smo zadovoljni, jako smo ponosni što imamo takve plesače uopće u svojoj federaciji. I želimo naravno da najbolji pobjedi, kao i uvijek do sada, to nam je najveći cilj. Što se tiče sudaca, imamo 28 sudaca iz raznih država, internacionalnih sudaca koji sude i ocjenjuju sve. Zahvaljujemo se svima na ovolikom broju i nadamo se da se vidimo i sljedeće godine. Možemo samo napomenuti da već u 6. mjesecu imamo ponovo kvalifikacije u Beogradu, nakon toga Evropsko prvenstvo u Novalji u dječjem fitnessu, poslije tog slijedi 10. mjesec Dubrovnik, 12. opet Zagreb, svjetsko prvenstvo u dječjem fitnessu nam je u 11. mjesecu na sjevernom Cipru, znači svaki mjesec je neko dešavanje i nešto, tako da, evo, to vam je to, hvala vam puno na svemu. Ja se zovem Lorena, ovo mi je četvrto natjecanje, volim plesati, uzbuđena sam zbog svega. Ja se zovem Karla, ja sam isto uzbuđena zbog svega, ovo nam je treće natjecanje i volim plesati. Ja se zovem Judita Petrinić, imam 6 godina, ovo mi je već drugo natjecanje. Ja se zovem Nika, ovo mi je treće natjecanje, jako volim plesati. Ja se zovem Bela Vindiš, imam 8,5 godina i ovo mi je 7. natjecanje. Ja sam Lena Kamenarić, ovo mi je 7. natjecanje i najviše volim špagu i zvijezdu. Ja sam Nika,
Ovo mi je drugo natjecanje i obožavam raditi zvijezdu. Ja sam Mija i ovo mi je prvo natjecanje, volim raditi špagu i zvijezdu. Ja sam Ana, ovo mi je prvo natjecanje uživo i jako mi se svidjelo. Ja sam Manuela i jako sam uzbuđena. Ja sam Ana i ovo je meni prvo natjecanje i jako sam uzbuđena što će me svi gledati. Ja sam Magdalena, volim natjecanje i nastupe i jedva čekam, nadam se da ćemo biti dobri. Ja sam Matea, volim plesati, volim zvijezdu i špagu, nadam se da će se dobro provesti. Ja sam Ema i ovo mi je drugo natjecanje, zapravo prvo u život i ja jako volim raditi zvijezdu. Ja sam Donka i ovo mi je prvo natjecanje i uzbuđena sam ja. Ja sam Helena i jako volim raditi zvijezdu. Ja sam Nika Gosovec, treniram show dance već 9 godina, natječem se već 7 godina, volim jako se baviti ovim sportom zato što volim adrenalin i plesanje. Ja sam Sara, imam 14 godina, treniram show dance već 2 godine i ovo mi je treće natjecanje i jako se volim natjecati zbog adrenalina i svega. Ja sam Dora Šimunec, imam 11 godina i volim plesati i volim putovati s ekipom i bitno da se mi zabavimo. Ja sam Tena Vajdić, imam 12 godina, treniram ples već 1 godinu i ovo mi je prvo natjecanje. Ja sam Sara, imam 12,5 godina, ovo mi je prvo natjecanje i jako volim plesati jer se družimo i putujemo. Ja sam Veronika, imam 13 godina, treniram već 1 godinu, ovo mi je drugo natjecanje i jako volim plesati zato što je zabavno. Ja sam Marija, imam 12 godina, ovo mi je drugo natjecanje, plešem već godinu dana i volim plesati zbog osjećaja. Ja sam Lucija, imam 12 godina, treniram ples već godinu dana i jako volim plesati. Ja sam Magdalena, imam 9 godina, treniram ples 1 godinu i ovo mi je prvo natjecanje. Ja sam Klara, imam 12 godina, treniram godinu dana i ovo mi je drugo natjecanje. Jako volim plesati i ići na natjecanje zato kad vidim kako druge ekipe plešaju. U Ivanić gradu održano je dvodnevno natjecanje u nogometu za djevojčice. Turnir U13 iznenadio je organizatore i domaćine brojem pristiglih ekipa, koje ni kišno vrijeme nije spriječilo da na terenu daju sve od sebe. Nogomet je najpopularniji ekipni sport i kako ga nazivaju najvažnija sporedna stvar na svijetu. Ova igra se više osvaja žene, a na nogometnom U13 turniru, nogometu za djevojčice, uvjerili smo se koliko je popularan među djevojčicama u Hrvatskoj. Evo po prvi puta u Ivanić gradu turnir U13 što mene veseli za djevojčice. Evo prije 5-6 godina nogomet za djevojčice bio tabu. Nekoliko djevojčica se odlučilo igrati nogomet pa su ih ajmo reći osuđivali. U Ivanić gradu možemo reći da imamo preko 50 djevojčica koje igraju nogomet zahvaljujući evo novoj infrastrukturi. Djevojčice su odlučili igrati nogomet. Evo ovaj turnir je prvi ove vrste u Ivanić gradu, mi smo kao grad naravno odlučili podržati. Jedino što mi je žao, evo vrijeme malo pokvarilo doživljaj, ono što smo toj djeci pripremili, gostima iz cijele Hrvatske, ali evo ja već vidim priliku iduće godine za ispravak, nadamo se ljepšem vremenu i da iduće godine bude turnir puno ljepši. Pa ušli smo u organizaciju turnira vrlo optimistično, zato što ove djevojčice do 13 godina do sada nisu imale neki turnir koji bi okupio više hrvatskih ekipa. Prema informacijama koje imamo, najviše do sada je bilo 6 do 7 hrvatskih ekipa na jednom ovakvom tipu turnira, koji je dvodnevni, koji okuplja djevojčice iz Dubrovnika, iz Splita, iz Pule, Osijeka, Čakovca, Karlovca, Zadra, znači imamo cijelu Hrvatsku na turniru. I s jednom kvalitetnom organizacijom, s jednim drugačijim pristupom, s tim što smo stvarno htjeli da ovaj turnir bude za curice nešto posebno što nikad prije nije bilo, okupili smo 16 top ekipa iz cijele Hrvatske. Turnir je već do sada okupio više nego bilo ikad ko u hrvatskoj povijesti, u ovom uzrastu djevojčica.
Turnir je prepoznat zato što osim samih utakmica potičemo curice i na određeni edukativni dio i da se druže, da upoznaju svoje vršnjakinje iz cijele Hrvatske, a i da uz ovaj dio s rezultatom imaju i kupanje na gradskim bazenima u Ivaniću, da imaju i druženje jedno sa strane, tako da nije samo cilj osvojiti turnir, nego je cilj jedno općenito socijalizacija, druženje i evo upoznavanje istih svojih vršnjakinja iz cijele Hrvatske. Najveći problem je smjestiti toliko djece. Mi, hvala Bogu, imamo, evo odmah tu možete vidjeti uz igralište Đački dom, koji će biti u skoroj budućnosti i studentski dom, koji može primiti preko 130-140 djece, omogućiti im obroke, odnosno sva tri obroka. Imamo hotel sport u Ivanić gradu i snalazimo se na sve moguće načine. Vidim da su djevojčice smještene u okolici, mislim Zagreb je tu na 20 minuta vožnje autom, nije ni to daleko. Ženski nogometni klub Osijek je najtrofejniji klub u Hrvatskoj. Seniorke su osvojile čak 23 naslova prvakinja Hrvatske i nadamo se da ćemo naše generacije koje mi sada proizvodimo da će nastaviti njihovim stopama. Pa na ovom turniru očekujemo da uđemo barem u četvrt završnicu, ali sudeći po drugim ekipama mislim da nam je mjesto među četiri najbolje, a tu se uvijek zna odlučiti lutrija kaznenih udaraca i malo sreće, tako da nema nikakvog opterećenja, bitno je da se cure izigraju, da uživaju u nogometu i da napreduju. Imamo akademiju za djevojčice u sred Zagreba na Savici od 2017. Tamo radimo evo s ovim djevojčicama koje možete vidjeti iza mene. I evo danas se nalazimo na Girls Trophy gdje imamo turnir nekih od najboljih hrvatskih igračica u kategoriji U13. I jako smo sretni što smo ovdje, što se natječemo. Ja sam također i pomoćna trenerica u Hrvatskoj A i u 17 ženskoj reprezentaciji, tako da mi je velika čast i ovdje biti i gledati kvalitetu koju vidimo na terenu u omladinskom nogometu za djevojčice u Hrvatskoj. Zovem se Tara Mutavčić i bila sam jako zadovoljna utakmicom, imali smo dobre protivnike i mi smo odlično to odigrali. Očekujem da ćemo ga osvojiti i igram zadnji vezni. Ja sam Jana Vujčić i igram špicu, desnu špicu i jako sam zadovoljna sa svojom ekipom i mislim da ćemo doći u finale i pobijediti. Moje ime je Lena Hevešević, igram stopera. Stvarno mislim da su cura odradile savršen posao, stvarno svaka bila super, svaka čast svima i mislim da ćemo isto osvojiti turnir. Jel vam smeta ovo što pada kiša ili kad... Ne, još bolje je kad pada. Drago mi je da je umjetna trava, da nije prava trava jer bi bilo puno blata. Evo došli smo na ovaj turnir i prva utakmica je završila pobjedom 3-0 u korist nas. Ženski nogometni klub Split seniorke se natječu u prvoj ligi i one su trenutno prvakinje Hrvatske, imaju još sutra jednu utakmicu sa Osijekom. I djevojčice, pionirke i kadetkinje se isto natječu u prvoj ženskoj nogometnoj ligi Hrvatske i kategorija kadeta i pioniri, ok su cure i sa jedinim radom ide sve to na bolje. Zovem se Lucija, igram desno krilo i baš sam jako zadovoljna sa klubom, igram od prilike pola godine i mogu reći dobre su mi prijateljice, trener je baš dobar, učimo baš dosta toga i moram priznat ne bi mijenjala klub. Ja sam Anja Vuletić, u klubu sam godinu dana i klub je super jer sve su prijateljice tu jedna za drugu i pomažu i ne bi ispustile jedna drugu ni zašto. I ja sam golman i prijateljice se na mene ne ljute ako primim gol i mislim da bi tako trebao svatko. I mislim da bi, ako se neko želi pridružiti, slobodno može doći u ženski nogometni klub Split. Zovem se Nika, treniram desnog veznoga, nogomet treniram 3 godine, u klubu je super, cure su super, trene su super, vježbe su super i zadovoljna sam kako sve ide. Ja se zovem Iva Radić, igram lijevog veznog, super je u klubu, treniram isto 3 godine, super su cure i treneri. Ja sam Luna Zekan, treniram nogometni klub, ženski nogometni klub Split. Super mi je ovdje, imam mnogo prijatelja, danas smo osvojili, mislim da smo pobjedili smo i sviđa mi se, jako. Idem u 4. razred osnovne škole Žan Pazigrad
i kad im kažem da igram nogomet, one budu malo začuđene, to inače nije baš sport za cure, barem one tako misle. Ostale cure koje treniraju nogomet tako ne kažu. Prvo ću pohvaliti organizatore, mislim da ovo je jedan od prvih turnira na razini Hrvatske gdje stvarno ima cura od Dubrovnika do Osijeka, Zagreb, Istra. Jako kvalitetne ekipe i cure su sve kvalitetnije iz godine u godinu od kad su nam krenuli i selekcije, tako da svaka čast. Iznenadila sam se koliki je broj ekipa i odakle sve cure dolaze, koliko stvarno klubove danas imamo, naravno kako ste rekli prije je to bilo u puno manjem broju, sve kvalitetnijih imamo igračica, mislim možemo pogledati i reprezentacija kad pogledamo cure koje igraju, gdje sve vani igraju, u kvalitetnim klubovima, tako da sve više i više je to napredovalo. Kako ste se odlučili vi za sudačku? Pa isto sam u početku malo igrala i nakon toga prije nije bilo toliko razvijeno, nije nam bilo toliko klubova blizu, pa nisam mogla toliko, nisam imala priliku trenirati i tako sam krenula eto, suditi i do danas ostala. Došli smo ovdje na turnir, za sada sve super kako izgleda, malo nas vrijeme nije poslužilo, ali bože moj, navikli smo na sve uvjete. Organizacija turnira je odlična, došli smo s 15 cura tu. 2009, 10, 11 imamo i par cura 2012. godište. Dobra generacija, nadamo se što boljem plasmanu na ovom turniru i također se nadamo u budućnosti da ćemo isto prisustvovati ovdje. KNK Hajduk nam je od velike pomoći, mislim samo to ime što smo preuzeli, što smo u biti ušli pod njih nam je veliki vjetar u leđa. U Splitu je, mislim, u Hrvatskoj je poznato svi ti neki, ajmo reći, malo veći klubovi su institucija. I onda kad one curice vide, aha, imaju ženske, mama ja bi se upisala. Mi smo imali baš jedan dobar, rekla bi, boom sa tim upisima sada, prije koji mjesec možda. 20 do 30 curica u roku od 2 tjedna došlo upisati se u školu nogometa. To su sve male curice, 2014. godište, 15. godište. Također ima i ovih starijih 2007. 2008. 2009. godište. To je stvarno redovan je upis. A interes za ženski nogomet raste iz dana u dan. I to je nešto što se nama sviđa i nadam se da će u budućnosti još bolje to biti. I ovime završava ovogodišnje izdanje Dragon Trophy 2020.